Ima bezbroj bendova koji žive na staroj slavi, ili to barem pokušavaju. Pearl Jam nije jedan od njih. Oni će svoj posao odraditi pošteno i sa srcem i na svakom će vam novom albumu ponuditi nešto zbog čega ih vrijedi slušati. Najbolje je to što u ovome albumu jednako mogu uživati zagriženi fanovi kao i oni koji tek otkrivaju bend. Za svakoga ponešto. U ovome trenutku možda vam nije jasno koliko je Pearl Jam veliki bend. Možda vam postane jasno tek za 10 ili 15 godina, kada se raspadnu. Ako se ikada raspadnu. Neki govore da su već gori od Rolling Stonesa i da je vrijeme za penziju, ali to je daleko od istine. U 20 godina izdali su 9 službenih albuma i na svakome su ponudili nešto novo. Nešto vrijedno vaše pozornosti. Poslušate li Backspacer danas? Unucima ćete moći pričati da ste ga slušali kada je izišao, u real time-u. Unucima treba govoriti istinu. Živimo u vremenu brzih senzacija, mobiteli, spotovi, ringtonovi, reklame. Nitko nema vremena za prave vrijednosti. Možda to vrijeme i nije potrebno. Pred sobom imate odličnu rock ploču koja traje manje od 40 minuta. I u tom bezobrazno malom odjeljku vremena imate sve što očekujete od prave rock ploče. Gitare, emocije, još malo gitara i još malo emocija. Tko može više tražiti? Shortest record we've ever made. Dobro, ako niste fan, vjerojatno nećete željeti znati nove pjesme. Ali ćete barem pokušati shvatiti zašto ljudi hrle na koncert. Nema boljeg načina od slušanja novog albuma. Uz to, unatoč onoj poznatoj o 100 ljudi i isto toliko čudi, o njihovom zagrebačkom koncertu od prije 3 godine nitko nije rekao niti jednu lošu riječ. Sami pozitivni utisci. Nije to bez vraga. Glazbeni sajtovi i časopisi koji daju ocjene do 10, uglavnom su ga ocijenili s 9. Oni koji daju ocjene do 5, dali su mu najmanje 4. Mislite da je sve to zavjera prljavih i anakronih granđera u kariranim košuljama? Teško. Vjerojatnije je da je riječ o zbilja dobrom albumu. Dajte mu priliku. Uostalom, nemate što izgubiti.